Poštovani gledatelji, dobar dan. Prije neki dan otac gleda Dnevnik. Dio Dnevnika slučajno čuje i 10-godišnje dijete, pa otprilike ovako pita oca: tata, jel se ova dva čovjeka svađaju? Da, dobro si čula, svađaju se, odgovara otac. Pa jel ovaj njemu rekao da je šmrkavac? I to si dobro čula, rekao mu je. Tata, a za koga mi navijamo? Pita dijete. E, tu otac ne odgovara, ali nam možda odgovori naša današnja gošća, predsjednica Nove ljevice i psihijatrica Ivana Kekin. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan, hvala vam što ste me pozvali. Eto, da krenemo s aktualnim stvarima, a nisu COVID, pričat ćemo i o COVID-u. Za koga navijamo u aktualnom srazu između premijera i predsjednika? Slutila sam da ćete s tim otvoriti. Pa ja osobno navijam za to da javni prostor i medijski prostor konačno bude ispunjen stvarima koje su nam važne. Nalazimo se usred možda jedne od najvećih kriza kao društvo kojima imamo priliku svjedočiti i u zdravstvenom smislu i u ekonomskom. I u smislu sigurnosti, što smo imali priliku zavidjeti pred 2 tjedna. I mislim da je zabrinjavajuće da nam je javni prostor toliko pun nekakve javne polemike između dva glavna političara u našoj državi. Tako da, evo, možda i mi možemo preuzeti dio odgovornosti i reći, evo, mi nećemo više time puniti prostor, nećemo to sada komentirati, imamo puno boljih tema da ih prođemo. Ja bih se samo još malo zadržao, ne na onome o čemu se oni prepiruju, jer to je zbilja van pameti, mogu tako reći, u ovom trenutku pogotovo, ajde da je neka predsjednička debata, pa i tad je naporno, ali međutim, je li vas začudila ta razina komunikacije? Započeo je prvi Milanović, to svi znaju, međutim prihvatio je i premijer. Mislim, čemu, šta, o čemu oni pričaju? Mislim, jesi posramite nekad kao građanin? No, ko nas to predstavlja? Pa mislim da to, kako da kažem, nije me izuzetno iznenadilo. Mislim da je to moguće, da pogotovo čini se kao da taj sukob ima neke naznake osobnog, ta polemika, da nije. Dakle, jer na svim nekakvim poljima dijeljene odgovornosti, oni su do sada zapravo dobro surađivali. A kad se osobno uplete, ljudi često pređu granice. To je tako. Tako da, ja se nadam da će oni to na zadovoljstvo svih uskoro razriješiti. Vjerujem da će se to dogoditi. Ja ne znam, imate li vi u svojoj karijeri i ljude koje morate na neki način, odnosno kojima sugerirate kako da kontroliraju bijes, ali ako su bijesni jedan na drugog, postoje neke metode koje se rade u sličnim situacijama, mislim, pa se, ne znam, od one starinske da nabrojiš do 10, pa ih ima koje kakvih. Mislim, imate 2 djece. Ne čini li vam se ova komunikacija njihova da podsjeća u nekim trenucima na komunikaciju djece od recimo 10, 11, 12 godina? To naša djeca su slične dobi, pa to vi iz svog dnevnog boravka me pitate. Jel? Pa sigurno da to nekad nas asocira na takve situacije, ali ko što rekoh, mislim da trebamo što manje pažnje tome posvetimo, što se više koncentriramo na one bitne stvari koje nam se sad događaju, da će i to splasnuti. Mislim da ne treba to dalje podgrijavati. Možda čak s druge strane treba gledati na to kao na terapeutski dio, s obzirom da je mnogim ljudima, ja sam s nekim ljudima ozbiljnim tu na HRT-u razgovarao, koji kažu da im taj dio informativnih emisija u stvari je relaksirajući u odnosu na ono što slijedi prije ili poslije. Kad gledaju kako se dvoje ljudi svađaju oko potpuno trivialnih stvari, da im je to kao neka zabava. Što mislite, imaju li terapeutski učinak na građane? Ne, mislim, možda neki subjektivni, možda neko može u tome pronaći, evo baš to, malo se nasmijati, ali generalno mislim da bi više terapeutskog učinka imalo da u vijestima slušamo koji su nam konkretni planovi i ciljevi za situaciju u kojoj se nalazimo. Mislim da bi to bilo bolje. I da završim citirajući kolegu Renata Baretića, koji je otprilike rekao, veli, jedan nema za veledrogeriju, drugi nema za droge. Nekako se na to svodi. Pogledat ćemo prilog kolegice Maje Sever, koji traje 4 minuta i 30 sekundi. Na neki način biografski prilog o vama, pa onda slijedi razgovor o tome kuda ide Ivana Kekin, zašto je ušla u politiku. Kao što sam rekao, bavit ćemo se malo i COVID-om. Za 4 minuta i 30 sekundi smo u studiju Hrvatske televizije. Nastup u spotu grupe Lollobrigida bio je prvi izlazak na scenu. Onda je redatelj Gonzo rekao da je stvorena za spot bilo koji broj.
umreću. Jedan, ali vredan biću. U to vrijeme Ivana Kekin već je studirala psihijatriju na Medicinskom fakultetu u Zagrebu. Odrasla je u Zeleni, u velikoj obitelji s šestero djece. Oduvijek je znala da će upisati medicinu. Uvijek je voljela učiti. Ja sam Mileta upoznala kad sam bila na četvrtoj godini faksa i na smrt sam se zaljubila. Trebalo mi je neko vrijeme da i njemu to objasnim. Ali zapravo je pristao nakon nekog, vrlo brzo. Tako da mi smo skupa od kad je od moje pete godine recimo studiranja i zapravo je Vito došao užasno brzo. Već ja sam na faksu rodila Vitu. Miša je došla za vrijeme specke. Sljedeći izlazak na pozornicu bio je upravo u ulozi mame. Na velikom prosvjedu za kurikularnu reformu govorila je o jednakim šansama za svu djecu. I one s poteškoćama, i one čiji roditelji danas nisu tu. Čak i one čiji nas roditelji preziru. Te 2016. počela je raditi u timu doktorice Vlaste Štaltekar u KBC u Zagreb. Pa radim u dnevnoj bolnici na Rebru, dakle gdje radimo grupnu psihoterapiju i cijeli dnevno bolnički setting, plus radim svoje individualne psihoterapije isto u tom, isto tamo. Vrlo je kompetentna, vrlo je kolegijalna. Ugodno je surađivati s njom. U timu, mislim, bitno je poštivati timski rad, a ne sebe uvijek isticati u prvi plan. Ona to apsolutno vješto balansira i mislim, pacijenti je vrlo vole. Zbog stručnosti surađivala je s Rajkom Grlićem i Antom Tomićem kada su gradili jedan lik za novi scenarij. Ne pamtim da sam s nekim bio tako impresioniran, takvom obrazovanom, upućenom, ispravnom osobom. No Ivana Kekine ostaje u tom koliko toliko zaštićenom svijetu. U jednom trenutku čovjek shvati da može ili biti konstantno nezadovoljan i gledati to sa strane ili može preuzeti nekakav svoj dio odgovornosti i dati sve od sebe. I kao članica Nove ljevice izlazi na parlamentarne izbore. Ivana Kekin je do sad po ovome što smo vidjeli dokazala da jako dobro može artikulirati ideje i stajališta ljevice, tako da je ona dobrodošlo pojačanje na ljevom dijelu političkog spektra, budući da se ljevica već neko vrijeme nalazi u kadrovskoj krizi, jer SDP kao stožerna stranka ljevice sve teže privlači nove ljude. Zato su se novi ljudi okupili u koaliciji Možemo. Ivani se pridružio i Mile. Nisu ušli u sabor, ali sigurno su pridonijeli tome da zeleno-ljeva koalicija danas ima 7 zastupnika u saboru, ali i da gradi priču nove snage žena na ljevici. Imamo osobe koje znaju što govore, koje su vrlo sabrane, vrlo oštroumne i jasne. Ženski glasovi u politici se moraju čuti i mislim da Ivanina podloga, ona je psihijatrica, mislim da joj daje jako dobro razumijevanje i pojedinca i društva. Nedavno je izabrana za predsjednicu stranke Nova ljevica. Mić smatra da za oporavak ljeve opcije treba mnogo više od jednog novog lica. Tako da sumnjam da Ivana Kekin sama može drastično promijeniti stanje. Nažalost, kod nas u Hrvatskoj i lijeva i desna strana spektra uvijek očekuju nekakve mesije koji će sve popraviti sami, ali ne ide to baš tako. Ljevica, osim kadrovskih problema, ima već neko vrijeme i krizu ideja koja se pomalo pretvara u krizu identiteta. Može novosti, molim vas. Da ljevica ima mnogo posla, vjerojatno je jasno i Ivani Kekin. Ona je vrlo načitana, vrlo je pismena. I znate šta? Odlično kuha. Mislim da sam bolja kuharica nego što sam bilo što drugo. Tako da to mi stvarno ide i oko tog sam baš fanatična. Na to je moramo vjerovati na riječ, no nešto je već upoznala i šira javnost. Kao govornica ima tu sposobnost da ju ljudi slušaju. Ima jednu vrlo interesantnu, ja mislim da je to nešto što je svojstveno liječnicima. Jednu onu čvrstinu i snagu da kada govori, da je ljudi naprosto slušaju. Pa poslušajte Ivanu Kekin. Okidač za ulazak u politiku je potres? Da, o tome to su me mnogi pitali.
čak su bile neke interpretacije po medijima da smo ja i Mile ušli iz ono najosobnije koristi kao da nam politika obnovi stan. Naš stan srećom nije stradao na taj način, a, za razliku od mnogih drugih. Dakle, to je bio nekakav povod. Uzrok leži u tome da sam shvatila, dakle osvijestila sam u jednom trenutku da i ja i Mile kad pričamo o nekakvim našim budućim planovima u životu, počinjemo podrazumijevati da naša djeca koja sad imaju 13 i 8 godina, da će živjeti, a možebitno i studirati u inozemstvu. Dakle, kad sam to osvijestila, jer zapravo ovakva domovina, toliko uskogrudno je odbacujuće u kakvoj mi sada živimo, u kojoj netko ko nije stranački premrežen, ko ne pristaje na ta pravila igre i nema puno mogućnosti za uspjeh ili, ili mu je to itekako otežano i nije zemlja koju bi ja poželjela za svoju, pa ni za vašu djecu jednog dana kad odrastu. I tad sam shvatila da mi, to sam rekla i Miletu, da mi ta pozicija nekakvog nezadovoljnog promatrača ima preveliku cijenu. Jer ja ne želim žaliti jednog dana. Ja u krajnjoj liniji, kao mnogi naši sugrađani kojima su djeca već otišla, ne želim se naći u toj situaciji. Dakle, vi danas imate hrpu ljudi u Hrvatskoj koji ne mogu vidjeti svoje. Sad još i COVID, ko zna kad će ih vidjeti. A koji su otišli iz ovih razloga o kojima ja govorim. I to je bio nekakav direktan, to je bio uzrok. Povod je bio potres kao situacija u kojoj sam baš bolno osvijestila koliko smo mi prepušteni sami sebi. Ali to nije rezultat samo Bandića kao nekakve mitske figure groznog političara u Hrvatskoj. Vi vidite i sada, recimo na primjeru, evo zadnji primjer je cijepljenje protiv gripe, koliko su građani prepušteni sami sebi. Mi smo u situaciji da nema dovoljno cjepiva, to je izrazito očito, da nismo uspjeli osigurati za sada niti cjepivo za ugrožene skupine. Ja trenutno poznajem barem 10 ljudi koji traže, ne zezam se, vezu u ljekarnama za cjepivo protiv gripe. Mislim, mi smo postali društvo u kojem tražimo vezu za cjepivo protiv gripe koje košta 70 kuna. Dakle, mislim da je to, toliko smo prepušteni sami sebi i mislim da je to sad stvarno zabrinjavajuće. A jeste li računali s izloženošću kada ste se odlučili javno angažirati? Izloženost znači da vas svi znaju, da vas svatko može uznemiravati, da naravno i reći vam da nešto dobro radite. Međutim, to sa sobom nosi pogotovo u politici. Kao prvo, političari su omraženi dio populacije, s razlogom ili ne, o tome možemo pričati. Međutim, ovi s lijevog spektra također. I dosta često ljudi govore da znaju doživljavati neugodnosti. Jeste li to ukalkulirali i vi i Mile kad ste se odlučili javno angažirati u politici? Da, mislim, mi smo o tome razgovarali prije svega zato što smo već imali dodir s time. Zato što Mile, iako nije bio do sada nikada do ove situacije na listi, on je politički aktivan u širem smislu te riječi. Dakle, i mi smo se s neugodnostima te vrste već susreli, dakle, prijašnjih godina kada bi Mile javno istupao. Tako da nam je bilo jasno kako to otprilike može izgledati i to sam uzela u cijenu ovoga što radim, jer mislim da korist koju bi mogla imati ja, a i društvo sveukupno, sa našim djelovanjem, ne samo mojim, naravno da ja ne mogu to sama, ali ja mogu dati ono svoju kap, što se kaže, u izgradnji tog nekog kvalitetnijeg i boljeg društva za koje nam je stvarno došlo vrijeme. Poraz na parlamentarnim izborima, činjenica da niste ušli u Sabor, to vas nije pokolebalo da se dalje nastavite baviti s politikom? Ja nisam očekivala da ću ući u Sabor. Mislim, bila sam 11. na listi u 7. izbornoj jedinici. Moj suprug je bio 14. na istoj listi. Dakle, mi nismo išli za time da u ovom krugu parlamentarnih izbora uđemo, da na ovim parlamentarnim izborima uđemo u Sabor. Ne, nije me pokolebalo. Dapače, taj izlazak mi je nekako pokazao da imam force, da se tako izrazim, da me to nekako nosi, da imam energije za to i samo me još dodatno aktiviralo. Evo. Negdje sam pročitao u nekom intervju da ste izjavili da je suprug Mile Kekin na neki način, kad je vidio rezultate izbora, da je bio sretan. E sad, tu mi nešto ne štima. Dakle, ako nekako mi to zvuči neiskreno. Možda se varam. Ali, ako si se kandidirao, onda ti je valjda cilj i da uđeš. Pa dobro, ako nisi ušao, idemo dalje. Dakle, njemu je, mislim da je bolji bi termin vjerojatno bio da mu je malo laknulo, zato što
mi kad smo se, kad smo razgovarali o tome da dođemo na liste, stvarno se nije činilo. U tom trenutku naša cijela koalicija je bila statistička pogreška, ono, doslovce u anketama. I stvarno se nije činilo da netko ko izlazi na zadnje mjesto bilo koje od naših izbornih lista ima ikakve šanse ući u parlament. No kako smo radili sjajnu kampanju i ono kako su nas mediji prepoznali, kako smo iz ankete u anketu rasli, tako i Mile se suočavao sa idejom da zapravo postoji šansa da i on uđe. Ja mislim da bi on u tome bio dobar. On je vješt govornik i politički je dosta promišljen, da se tako izrazim. Ali imao je ono neke dileme, neka pitanja kako ću ja to u svoju karijeru koju on jako voli, kako ću to uklopiti u svoju muziku, u svoj bend i tako dalje. Tako da s te strane mu je možda laknulo da nije morao donositi tu vrstu odluke. Nećemo Mile tu pretjerano pričati, samo ću zaključiti da sam vidio i komentare ono kad se kandidirao kao panker pa u Sabor. Mislim, kako to ide skupa. Ali dobro, neki ljudi još uvijek idealiziraju i punkere. Stranka, Nova ljevica, predsjednica Nove ljevice. Kako je to stranka? Možete li objasniti široj javnosti s obzirom, neću reći da ste relativno nepoznati, dobar dio javnosti ne zna za Novu ljevicu. Da, Nova ljevica osnovana je 2016. Ona je nastala kao reakcija zapravo na činjenicu da na našoj političkoj sceni u tom trenutku stara ljevica, da se tako izrazim, je ono potpuno umrtvljena i impotentna. I odavno nije niti promišljala, niti kreirala, niti implementirala kad je bila uopće u situaciji nekakve lijeve politike u naše društvo. U tom smislu se mi organiziramo, naslanjajući se pritom na nekakvu tradiciju europske ljevice, dakle na tradiciju nekakve skandinavske socijaldemokracije, ono države blagostanja, to su ideje za kojima idemo. Zašto to naglašavam? Prije svega iz razloga što mi se čini da u Hrvatskoj i dalje, i ovih 30 godina da se to poprilično zalijeva, postoji ta jedna navika da kad kažete da ste ljevica, da vas se izjednači sa nekakvim totalitarnim sustavima. Dakle, mi smo moderna ljevica, mi smo demokratska ljevica i ne bi voljela da se to pomiješa. No ono što bi isto htjela reći da je vrijeme da hrvatski građani, da mi kao društvo shvatimo da demokracija, koju ja apsolutno, ono, dakle, mi smo takva stranka, da demokracija nije nužno vezana uz tvrdi rođački kapitalizam kakav mi živimo 30 godina. I da to ne mora nužno ići jedno uz drugo. Jer kad u Hrvatskoj, a i ne samo u Hrvatskoj, dovedete u pitanje takav tvrdi kapitalizam, onda se vrlo često automatski implicira da ste antidemokratski nastrojeni. Što nije točno. Jer ako gledamo i nekakve globalne procese, ako pogledamo u kojem trenutku se sada nalazimo, ono, ja imam dojam osobno da je ovaj trenutak za svijet, da smo na jednoj razmeđi na kojoj moramo odlučiti kako i kuda dalje. Da smo jako dugo vremena živjeli vjerujući u jednu paradigmu da je mjerilo uspjeha isključivo eksponencijalni rast profita i da je sada tome došao kraj. Za ilustraciju... Što je mjerilo uspjeha po vama? Pa mjerilo uspjeha bi trebala biti sveukupna kvaliteta života što većeg dijela građana. Dakle, a ne samo profita. Dakle, mi možemo, evo za ilustraciju, gledala sam prošli tjedan dokumentarac na Netflixu od Davida Attenborga, a to je dokumentarac o planetu Zemlji, on je, znate o kome pričam, dakle on je puno takvih dokumentaraca već snimio. Ovaj nam pokazuje što smo mi učinili kao planetu Zemlji zadnjih 70 godina. Podatak kojeg je on izvukao, da u ovom trenutku na Zemlji 96% svih sisavaca čine čovjek i životinje koje se uzgaja za hranu. Dakle, 4% sisavaca otpada na sve druge životinje, sisavce, od miša do kita i slona. 96% smo mi i naše buduće šnicle. Ja mislim da je to jedna od najtužnijih fotografija čovječanstva koja nam stvarno zrcali koliko smo mi kao društvo postali užasno samoživi i skoncentrirani na sebe. Vjerujem da je sada trenutak da se zapitamo da li, odnosno tome to sigurno tako više ne može, resursi su potrošeni i ovi preostali koje imamo možemo za njih ratovati, što vidimo da neki svjetski vođe i silnici navijaju za takav scenarij, ili ih možemo solidarno dijeliti i odgovorno njima raspolagati. I u tom smislu, ako ćemo se odlučiti za drugu varijantu, važno je, dakle, to je varijanta koju će gurati lijevi pokreti i lijeve ideje. Znate što je zajedničko vama i Mate Rincu? Ne znam. To što bi se vjerojatno složili oko ove teze od 96%,
ljudi plus sisavci je dakle ono što uzgajamo za naše šnicle, s obzirom da je čovjek vegetarijanac i na neki mm-hmm. način o sličnim temama govori slično. Međutim, znate što vam zamjeraju ljudi koji promišljaju ekonomsku sferu u Hrvatskoj? Mm-hmm. Recimo Velimir Šonja. On kaže da lijeve stranke u Hrvatskoj, pa i Nova ljevica, se samo zauzima za preraspodjelu proračunskog kolača. Da vi kao lijeve stranke uopće ne promišljate kako proizvoditi, nego da vam je samo važnije da ta distribucija nacionalnog bogatstva, odnosno ekonomskog bogatstva, bude što ravnomjernija, kao što ste i vi ovdje rekli. Da vam je temeljni problem taj što vi se ne zauzimate za proizvodnju kao takvu? Pa ja se ne bih složila. Mislim, mi smo i u našem dakle, programu, kad smo išli na parlamentarne izbore, isticali koliko je izuzetno bitno da Hrvatska se okrene od rentijerske ekonomije, mm-hmm. koje sad, mislim, vidjet ćemo i šta će reći ova nacionalna razvojna strategija, koju još nismo baš imali prilike vidjeti, ali za sad ne zvuči obećavajuće. Dakle, da se okrene od rentijerske ekonomije ka proizvodnji, koja bi naravno bila zelena u tom smislu, dakle, smanjenju stakleno-emisijskih plinova i tako dalje. Dakle, to ne mislim da je gospodin Šonja u pravu, ne znam otkud on to zaključuje, ali je činjenica da se mi zalažemo za pravedniju raspodjelu sredstava. Dakle, prije svega, to ne govorimo o nužno povećanom poreznom opterećenju, nego za transformaciju poreznog sustava na način da ne opterećuje najviše siromašne, što je trenutno kod nas, dakle, dok imamo PDV slučaj. Razmišljate li vi o tome ko su lijevi glasači u Hrvatskoj? Old school ljevica, to bi kao bila radništvo i obespravljeni. Međutim, to već dugo nije tako. U Hrvatskoj i radništvo i obespravljeni dobrim dijelom glasaju i za HDZ i za Škoru i za slične stranke. Ko su vaši glasači? Kome se vi u stvari, u kojem bazenu se nadate da ćete zagrabiti nešto glasova? Pa mislim, ja osobno mislim da naši glasači, mogu vam reći ko nisu naši glasači, uh-huh. da je potencijalni, naravno. Da, potencijalni naši glasači nisu svi oni koji su zadovoljni trenutnom situacijom u Hrvatskoj, koji misle da je Hrvatska ok zemlja, u kojoj svi imamo dobre šanse, gdje sva naša djeca imaju iste šanse za uspjeh i tako dalje. Svi ostali koji to ne vide tako su potencijalno naši birači, a sad je naravno na nama, mislim i na meni kao predsjednice, ali i na našoj stranci, na našim članovima, da im probamo približiti naše ideje, da ih prepoznaju i da nam povjeruju. Evo. Primjećujete li vi u hrvatskom javnom prostoru porast radikalizacije o kojoj se govori posljednjih tjedana? Mislim, ja ne bih, da li se radi o porastu? Mislim da je u hrvatskom javnom prostoru govor mržnje i nasilje kao takvo već dugo prisutno. A ne tek zadnjih dva tjedna kako je to naša uspavana Trnoružica primijetila premijer Plenković. Ono što mi se čini da je važno sad reći u ovom trenutku je da ta mržnja i to nasilje uvijek isključivo dolazi sa desne strane. Dakle, ne postoji ekvivalent desnom nasilju i govoru mržnje u hrvatskom javnom prostoru. Ono što postoji je da kad god, i to je tako već 30 godina, kad god javnost upozori na rastuću prijetnju fašizma, koja je realna, mi po zidovima, po gradovima imamo zapisano ubi Srbine, ganjamo srpske sportaše po rivi usred bijelog dana, onda desnica, uključujući HDZ, uključujući sadašnji HDZ, uključujući gospodina Branka Bačića, kaže ne, postoji i prijetnja od totalitarizma, koja je izmišljena. Jer evo u ovih 30 godina u Hrvatskoj ja nisam vidjela da su hodali mladi partizani sa plinskim bocama po Savskoj, nisam čula da se po stadionima orilo smrt fašizmu, sloboda narodu dok se tuklo pripadnike druge navijačke skupine itd. Dakle, mislim da desnica, uključujući HDZ, zapravo relativizira nasilje i time ga održava. Unatoč tome što Plenković tvrdi da se protiv nasilja misli boriti. Sve što Plenković radi u ovom trenutku i što je napravio nakon napada na Markovom trgu, jest da se pobrinuo za sebe. Dakle, rekao je, napad je zapravo bio usmjeren na mene, ja ću sebi kupiti bolja kola, blindirana, iako je već u tom trenutku on najštićenija osoba u državi, a nije se niti u jednom trenutku referirao na sve druge građane koji su izloženi toj vrsti nasilja, pa da pače ni kad smo ga otvoreno pozvali da osudi direktne prijetnje smrću Nemanji Cvijanoviću, koji je, mogu ponosno reći, član Nove ljevice i koji je umjetnik koji je postavio umjetničko djelo na neboder, nego je njegov najbliži suradnik, jedan od najbližih, rekao da je ekstremizam upravo umjetničko djelo. Mislim da je to vrlo problematično. I da kad bi to uspoređivali sa time kako se vani nose sa nasiljem, evo, za primjer,
meni osobno stvarno velika politička inspiracija, novozelandska premijerka Jacinda Ardern je u trenutku kad se kod njih dogodio grozan teroristički čin napada na džamije, gdje je ubijeno 50 i nešto muslimana, ona se solidarizirala sa diskriminiranom skupinom na način da je stavila hidžab i otišla u džamije svojim ljudima, da im pokaže da su oni njeni ljudi. Evo, ja se pitam kad će to napraviti HDZ kada dođe do naše najdiskriminiranije skupine u društvu, a to su sigurno Srbi. Kod nas, kad vam piše, dakle, imali smo onu prekrasnu aktivističku akciju mladog Jure Zupčića, koji je sve grafite gdje je pisalo ubi Srbina pretvorio u ljubi Srbina. To je najljepša aktivistička akcija koju sam ja ikad čula. Dakle, on je dobio prekršajnu prijavu. Tako se mi borimo sa govorom mržnje. Varivode i slične situacije gdje HDZ ipak je napravio odmak u odnosu na onaj Karamarko HDZ i odnosu na Sanaderov na kraju krajeva. Ja sam o tome govorila, ja to podržavam, ja mislim da je to, da je i simbolika važna, da je važno da naš premijer se ponaša na takav način i mislim da je dobro da su, ako već govorimo o tome, ako smo već u situaciji da je HDZ sastavljao vladu, mislim da je zaista dobro da je ovako premoćno pobjedio i da je vladu sastavljao sa manjincima, a ne, jer vjerujem da bi se desili i drugi kompromisi sa desnijima od njih, da je to bilo potrebno. Samo kažem, dovodim u pitanje ovo novo umiveno lice iz razloga što je gospodin Penava, kojeg se proziva kao radikalni element, do prije 5 mjeseci doista bio član HDZ-a. Pa mislim, pitanje jest da li je gospodin Penava se radikalizirao u ovih 5 mjeseci. Mijenja li Plenković HDZ? Ovdje je prošli tjedan bio gost gospodin Malešević koji je 2016. radio kampanju za HDZ, kada je HDZ pobjedio SDP i od tada su oni na čelu Hrvatske. I kaže da je smislio tada, mislim da je rekao da je sam Plenković smislio slogan mijenjajući HDZ, mijenjaću i državu. Moje pitanje je, jel mijenja po vama Plenković HDZ ili... Ja mislim da suštinski ne. Mislim da su to kozmetičke promjene, površna depilacija što izvodi sada gospodin Plenković i to zato što se to u ovom trenutku može priuštiti. To je jedno fino evropsko umiveno lice na van. Ali evo, mislim, mi po svemu što oni zapravo suštinski rade, recimo to što blokiraju osnivanje istražnog povjerenstva u Saboru, vidimo da ona prava politika HDZ-a koja štiti korupciju, koja provodi korupciju, koja ne dozvoljava institucijama da rade svoj posao i tako dalje, operira na potpuno isti način. Tako da suštinski mislim da se HDZ ne mijenja. Što kažete o zakonskom prijedlogu? Ovdje smo nešto govorili i o činjenici da ste sada u javnom životu i da se kao i drugi političari možete susresti kao javna osoba sa izljevima mržnje na društvenim mrežama. Što kažete za novi prijedlog zakona koji bi trebao ići u Sabor i koji bi, to je zakon o elektroničkim medijima, i koji bi trebao pokušati suzbiti mržnju u medijima na način da urednici na portalima budu odgovorni za tekstove koji se objavljuju na njihovim stranicama. Ako se ne varam, MOST je već reagirao da se tu radi o ugrožavanju sloboda, osobnih sloboda, sloboda govora. Mislim, uopće me ne čudi da je MOST na to reagirao. Reagirati će sasvim sigurno za pretpostaviti je i Domovinski pokret, jer su to upravo stranke koje od govora mržnje i desnog huškanja imaju vlastiti profit. Ja mislim da je vrijeme da se počnemo obračunavati sa govorom mržnje u javnom prostoru. Ne mislim da je sloboda govora apsolutna kategorija. I ne samo da ja tako ne mislim, nego je tako rekao i Europski sud koji je govor mržnje izuzeo, dakle, iz te kategorije slobode govora. U tom smislu ja zapravo pozdravljam ideju da se to zakonski uredi i da držim da bi i dakle, mediji, odnosno portali, trebali preuzeti određenu odgovornost. Sada treba vidjeti kako će taj prijedlog zakona izgledati, šta će se od njih tražiti, u kojem vremenu će se ti komentari morati micati, kolika će to sredstva od njih tražiti, da li se nešto toga može povući iz nekih fonda i tako dalje. Ali generalno, meni se ta inicijativa sviđa. Ja mislim da je vrijeme da se s tim obračunamo. U krajnjoj liniji da se barem uvede, mislim, jako je važno za reći da neki od tih portala, to je važno za reći, da je za njima poslovni model. Jer zapravo nekakvi komentari mržnje i govor mržnje su vrlo klikana roba.
I da pače, da govora mržnje nije da ga ima samo u komentarima. Vi ga imate i u tekstovima. Imate dnevni list na kojem je jedan od njihovih komentatora neki dan komentirao da papa nastavlja pročetničke ideologije. Dakle, da papa nastavlja pročetničke ideologije. U svakom slučaju, mislim da je bitno da mediji preuzmu tu vrstu odgovornosti, jer... Meni nije jasno. Ja sam tu imao nekakvu avanturu prije jedno dvije godine kad sam digao onaj papir sa natpisom spriječite, zaustavite mržnju u medijima. Mm-hmm. Meni nije jasno kako se to i prije nije dogodilo. Mi smo došli u situaciju da je dobrom dijelu građana i čitateljima na portalu, ovdje sad zvučim kao neki puritanac, ali baš me briga, potpuno normalno da danas XY portal nakon gostovanja Ivane Kekin prenese šta je bilo korektno ili nekorektno, manje točno transkript otprilike, i onda nakon toga komentari ovakva, onakva, sad da ne kažem pitanje. To je normalno, to je sve normalno. I mi smo kao prihvatili to. Eto, danas je izašlo van sve ono što je do jučer čovjek na neki način potiskivao u sebi, ali živimo s tim. Kao to je sloboda govora. Pa evo, sad se obračunavamo zato što je ta vrsta nasilja konačno zapucala prema vladi. Dakle, doslovno se zato obračunavamo. Dakle, Andrej Plenković se sa nasiljem, odnosno ako baš hoćete sa fašizmom, obračunava kad taj puca prema njemu, a inače nam to stoji u javnom prostoru. U Europi se to već počelo događati. Da. Mislim, oni traže, dakle, Zeit miče komentare, Guardian traži da se ispod njega morate registrirati, a kad se registrirate sa brojem telefona i svim ostalim, sigurno ćete biti manje motivirani da pišete neke ozbiljne gadarije i tako dalje. Tako da ja zapravo podržavam ideju da se donese takav zakon. Podržavate ideju, međutim ta inicijativa rađa i nove ideje. Jedna od tih novih ideja je ideja Katarine Peović koja kaže da bi trebalo u Hrvatskoj nacionalizirati Facebook. Ja sam to nešto načula jutros, ja vam to ne mogu komentirati, morat ćete nju pozvati u emisiju da vam to, da vam kaže šta je po time mislila. Ne mogu se dosjetiti. Na tragu Madura. Da, teško mi je to objasniti. Dobro, ali možda mi nešto drugo možete reći o Katarini Peović, a to je hoće li Nova ljevica podržati Katarinu Peović kao kandidatkinju na riječkim izborima u petom mjesecu sljedeće godine? Da, mi smo tek počeli unutar koalicije, a i unutar stranke, zapravo tek sa našim stranačkim grupama, tek se otvaraju ti pregovori i razgovori, ko bi koga, gdje, kako, gdje su nam najjače šanse i tako dalje. Ono što vam sigurno mogu reći je da se Nova ljevica osjeća jako dobro unutar naše zeleno-ljeve koalicije. Mislim da smo onako jedan tjesni savez da nam koristi. Dakle, ne znate u ovom trenutku hoćete? Ne. Katarinu Peović podržati. Dobro, lokalni izbori, to je nešto što vas zanima. Naravno. Ima koliko? Negdje za 7 mjeseci su. Čeka vas ozbiljno rad u stranci. Dakle, ono, biti predsjednik jedne stranke, to je rudarski posao. E sad, što ćete vi napraviti u ovih 7 mjeseci da bi Nova ljevica... U stvari, ne znam je li vam to cilj izašla na što više glasačkih mjesta gdje će biti lokalni izbori. Je li vam to cilj uopće ili ćete samo ići u Zagreb i recimo Osijek i Rijeku? Cilj nam je izaći gdje god zapravo imamo članstvo. U osnovi ono što sigurno znamo je da izlazimo u najvećim gradovima i da izlazimo na još nekim mjestima gdje već imamo osnovane podružnice, tipa Korčule, Karlovca, Siska i tako dalje. Ono što mi sada radimo je mislim, nama se članstvo pridružuje još od parlamentarnih. Mislim da su to sve stranke iz koalicije doživjele. Dakle, ljudi su nam se počeli pridruživati i pokušavamo osnivati lokalne podružnice. Korona nas malo ometa jer sada nekako je nezgodno ono, skupljati ljude na jednom mjestu, ali na tome se radi. Tako da radit ćemo sve isto što radimo zapravo i do sad. Pokušat ćemo da što više ljudi je moguće nas upozna i vidi kako smo mi zamislili lokalne politike. U Zagrebu se sa strane SDP-a, barem od njega samog, najavljuje kandidatura za gradonačelnika Gordana Marasa. Što mislite, je li bi on bio dobar kandidat za gradonačelnika? Pa mislim, ja ću biti otvorena. Ja svakako mislim da Gordan Maras nije... ni do koljena Tomislavu Tomaševiću, ako uspoređujemo kandidate na ljevici. Mislim da bi bilo dobro da se ljevica okupi oko jednog kandidata, šira ljevica u tom smislu, jel? Odnosno svi od centra na ljevo. U ovom trenutku Tomislav Tomašević je
definitivno najbolji kandidat. Mislim da je to pokazao radom 3 godine u gradskoj skupštini i da se dugo za to priprema, ali vidjet ćemo na šta će to izaći. Vidjela sam da je danas Peđa Grbin negdje gostovao i da je rekao da još uvijek ne znaju tko je njihov kandidat. Tako da... Što kažete na izjavu predsjednika Republike da je Tomašević wannabe kandidat, da u stvari to bi u prevodu značilo da se jako puno umišlja i da je jako visoko leti? Ja ne znam što bih rekla na to, u smislu da Tomislav Tomašević da bi bio kandidat koliko treba skupiti, 5000 potpisa da. Ili tako nešto, a vidjeli smo kako je on preferencijalno prošao na parlamentarnim izborima u Zagrebu, tako da ona bi kandidat sigurno nije. Snagu za borbu ima, ima nas dobre suradnike koji stojimo iza njega i ja vjerujem da će uspjeti steći povjerenje građana. Ovdje ste mi spomenuli događaje na Markovu trgu. Mislite li vi da se u konkretnom događaju radi o nekoj psihopatologiji ili da se radi o nečemu što bi se moglo, što bi moglo simbolično biti i preslik stanja u društvu, pa samo krajnja reakcija pojedinca? Pa mislim... Ili imate premalo informacija? Ajde sad, da. Pa naravno da, u smislu da ne valja nikada, uvijek je nezgodno špekulirati o nečijoj psihopatologiji ako ništa o osobi ne znate. Mm-hmm. Ali generalno je teško i razdvajati, mislim, psihijatrijski poremećaj je, kao i mnogi somatski, ali psihijatrijski pogotovo, uvijek imaju i društvenu komponentu. Mislim, ne možete ih razdvojiti od okolnosti u kojima ljudi žive. Dakle, okolnosti svakako doprinose ili odmažu mentalnom zdravlju, pa je tako sigurno bilo i u slučaju ovog mladića. A mogu li se neki postupci iz psihijatrije, odnosno iz psihoterapije, prenijeti u društvenu sferu, pa se na temelju toga nešto zaključiti kako nam je stanje u društvu? Po pitanju mentalnog zdravlja? Da. Ne. Po pitanju... politike, dakle, kad bi se ono kako vi na neki način skicirate svoje pacijente ili observirate, pa kad biste tako govorili o društvu, možete li nešto tog tipa, neke metode ili nešto slično primijeniti i na društvo? Pa ono što mogu vam reći, evo, to je možda zgodna usporedba, je da kad ponekad slušam naše desničare i našu desnu sferu političku, kada se plaše ljevice i propituju ljevicu po ovim principima o kojima sam na početku govorila, da bih htjela podsjetiti ih kao što bi podsjetila i svog pacijenta da ima 30 godina i žali mi se na to kako su mu za životne neuspjehe krivi mama i tata, tako bi mogli i podsjetiti se da je Hrvatska država isto već postoji 30 godina i da je vrijeme da se osamostalimo i prestanemo za sve što nam se događalo kriviti ono Tita i Jugoslaviju. A dobro, oni vam da desničari vam mogu reći s druge strane da i vi po sličnom obrascu s ljevice napadate njih videći fašizam tamo gdje ga nema. Oni, više manje oni tvrde da ga osim u pojedinim isključivim istupima pojedinaca ni nema nigdje, da vi isto na neki način projicirate. Pa mislim, oni naravno to mogu reći, ali njih stvarnost to povrgava. Dakle, ja ću vam sad nabrojati nekoliko slika. Mladići na kustošiji koji drže transparent na kojem piše da će uništavati, neću psovati na HRT-u, odgovorna sam, srpske žene i djecu. Imate natpise Nemanja Srbine, presudit ćemo ti. Imate ganjanje srpskih sportaša po rivi. Imate svakodnevno praktički razbijanje tablica. Imate prijetnje smrću upućene javnim osobama koje se zalažu za drugčije politike u ovom društvu. Prijetnje smrću koje su im upućene, dakle, koji ne moraju biti nužno političari. Dobro, ali s desne provenijencije, s desne strane je i Plenković, on isto veli da dobiva konstantno prijetnje i da samo kad govorimo o ovome što se dogodilo na Markovu trgu. Da, ali mislim da se tu trebaju neke stvari razdvojiti. Dakle, gospodin Plenković je izuzetno privilegirana osoba i on zaista je neumjesno da se on stavlja u usporedbu sa tipa novinarom koji je lijev ili javno zagovara nekakve, ne znam, ljudska prava nekog tipa što se ne sviđa i kad oni dobivaju prijetnje smrću. Dakle, pogotovo zato što Andrej Plenković sigurno ne dobiva prijetnje smrću na temelju svojeg opredjeljenja ili svoje nacionalnosti i tog tipa, dok ljudi u hrvatskom društvu dobivaju. On dobiva prijetnje smrću, ako ih dobiva, dakle ja se nadam da ih prijavljuje, dobiva kao osoba na poziciji moći. Dobro, vi mislite onda kao i predsjednik da bi on otprilike trebao reagirati ako nisi sposoban nositi se s tom pozicijom, odi mami. Ne, ja to nikako ne bih rekla. Ja sam rekla, ja se nadam da on to prijavljuje. Ja mislim da se svaka prijetnja smrću treba shvatiti ozbiljno, da ju se treba istražiti. Ali da ju se ne može staviti u istu kategoriju i usporediti ju sa time kada netko
premijeru Plenkoviću koji se vozi u blindiranom automobilu i čuvaju ga tri čovjeka pošalje pismo, ili kada netko pošalje pismo Nemanji Cvijanoviću koji živi u Rijeci sa svojom obitelji i s malodobnom djecom. Dakle, bez ikakve zaštite. Kako je to isto? Evo, koliko nam je prošlo? 40 minuta. Ajmo malo popričati i o vašim, da tako kažem, stručnim referencama, ne u smislu da ih ja propitujem, jer ja nisam taj koji bi to mogao, nego da vas pitam kakva je situacija trenutačno u KBC-u Rebro vizavi ovoga što nam se događa zadnjih mjeseci u Hrvatskoj, dakle vizavi COVID-a. Kako se snalazite? Radite li u smanjenom obujmu? Mi za sada radimo, rekli bi, kao novo normalno, u smislu radimo cijelo vrijeme s maskama, imamo nešto manje pacijenata u grupama, konkretno ja radim sa grupama, dakle da uspijevamo zadržati razmak i tako dalje, ali radimo, što mi je užasno, ono osobito drago, radimo i dalje uživo, i dalje primamo pacijente, i dalje liječimo pacijente i duboko se nadam da neće doći do toga da opet obustavljamo hladni pogon, jer recimo konkretno kad dođe do psihijatrije, kontakt sa pacijentom je već sam po sebi terapija. Dakle, to je izuzetno važno i iako je tu telepsihijatrija nekakva dobra premosnica, mislim da je ipak važno da možemo viđati svoje pacijente uživo, pa čak i pod maskama, pa i na velikoj udaljenosti. Osjeća se jedna napetost generalno u zdravstvenom sustavu i među kolegama. Oprostite što vas prekidam, je li to je pacijentu važno da vidi vaše lice? Vi sad s maskom razgovarate, da lice odaje mnoge sugestije. To jako otežava posao. To otežava posao i pacijentu i meni. Dakle, ja znam da sam u jednom trenutku, kako radim s grupom koja se mijenja, da su svi u jednom trenutku u grupi bili ljudi koji su došli nakon što je uvedena obaveza nošenja maski. I sanjala sam jednu noć da sam ih zamolila, što naravno nisam, da skinu maske, jer sam shvatila da nikog od svojih pacijenata uopće ne znam kako izgleda. Dakle, da im znam samo oči. To otežava posao, ali ga ne onemogućava skroz. I sad u ovim okolnostima mislim da da taj jedan hendikep možemo i moramo podnijeti. Evo. Kako doskočiti psihozi brojki? Dakle, ovo vas sad ne pitam kao psihijatricu, možda više kao psihologa. Kako doskočiti psihozi brojke koje smo izloženi u posljednjih 7 mjeseci? Što raditi? Koje male korake načiniti? Naravno, znam da ćete reći nemojte se opterećivati toliko i tako dalje. Međutim, kako ljude uvjeriti da mahinalno ne odu svakog jutra prvu informaciju vidjeti koliko je novo zaraženo? Da, na primjer. Da, ja vam na to nemam, nažalost, odgovor pravi. Mogu reći ono što će vam svi reći što ste rekli, nemojte toliko klikati ili probajte se dogovoriti sa sobom. Mislim da smo stvarno sad u jednom zaista zabrinjavajućem trenutku u ovoj pandemiji i da je osjećati anksioznost i strah i brigu u ovom trenutku očekivano. Mislim da nije da je preuzetno da očekujemo od sebe da se sada osjećamo dobro i mirno i da se ne osjećamo uzrujeno kad vidimo ovakve brojke. Kako se nositi s tim strahom i anksioznošću u trenucima kada pretpostavimo da će nam se nešto loše desiti na temelju tih brojki s kojima se suočavamo svaki dan. Dakle, to su opet nekakvi mali primjeri koje možda ovdje možete reći ljudima koji možda neće otići na Rebro ili u Jankomir ili na Vrapče ili neku drugu bolnicu, nego žele doma na neki način se smiriti. Mislim, uvijek je dobro osvijestiti negativne misli. Jedna stvar je čuti broj, druga stvar je na temelju tog broja zaključiti i povjerovati u, recimo, misao, ja ću se sigurno razboljeti i završit ću u bolnici, a neće biti respiratora. Dakle, jedno je broj, a drugo je naša interpretacija. Treba probati kada je moguće to osvijestiti i probati se vratiti, ok, za sada znamo samo to, za sada kažu da mjesta još uvijek ima, trudit ćemo se, pratit ćemo mjere, bit ćemo poslušni, pažljivi, brinut ćemo jedni za druge. Ono što je bitno, ja mislim da ljudi dijele te osjećaje, dakle da ih ne zatvaraju, da priznaju da se boje, da ih je strah, da razgovaraju sa svojim bližnjima, a u situaciji kad ih to baš jako onemogućava, pa u krajnjoj liniji da traže pomoć. Kakav je utjecaj iz vašeg iskustva i iskustva, što kaže stručna literatura, recimo tome, kakav je utjecaj vjere na mentalno zdravlje? Pa generalno većina istraživanja pokazuje povoljne utjecaje. Dakle, većina ljudi će u vjeri pronaći neki smisao i utjehu i to će im pomoći u nošenju sa nekakvim teškim situacijama. Postoje neki mali negativni primjer i kad ljudi vjeru tumače na način da evo recimo sve prepuštaju u Božje ruke, da se tako sad izrazim, pa onda kažu ne treba mi maska jer i onako Bog o svemu odlučuje. Tu recimo može imati negativnu posljedicu na zdravlje. Ali generalno gledano
ljudi koji vjeruju će profitirati od toga. Nedavno su radili istraživanje u Hrvatskoj na 3500 osoba u dobi od 18 do 95 godina. O tome kako korona utječe na psihičko zdravlje došli su do sljedećih podataka. Recimo, jedan od prvih prezentiranih je bio da ta psihoza, ja sam je nazvao psihoza, premda to nije prava psihoza, najviše utječe na žene i na djecu. Uh-huh. Mislim da je to radila profesorica Nataša Jokić-Begić sa filozofskog. Da. Pa mislim da to, morat ćemo mi sačekat. Naravno, jako se sad puno istraživanja radi ko će na kraju najviše stradati. Mislim da je to u prvom valu bilo očekivano, kao jer nekako majke su bile izrazito opterećene. Lockdown je zapravo žene najviše opteretio, jer su od jedan puta imale izrazito puno neplaćenog rada na svojim leđima, a mnoge su pritom radile od kuće. I mislim da nije čudo da su one u tom trenutku bile i najviše izložene poteškoćama i smetnjama mentalnog zdravlja. Dugoročno, mislim da sad mi se čini da najviše pate, da se tako izrazim, odnosno patili su u prvoj seriji kad smo im zatvorili škole djeca i mladi. Bojim se da bi do toga moglo ponovno doći. Mislim da su jako ugroženi starci koje izoliramo zapravo jako dugo vremena, i da to jako nepovoljno djeluje na njih. I ono što mislim da će sada dugoročno biti problem, u Hrvatskoj pogotovo, je da će mentalno zdravlje stradati ljudima koji su egzistencijalno ugroženi. Jer ne smije se zaboraviti, znam da smo prešli na psihijatriju, ali to je važno da se kaže, jer mentalno zdravlje i ekonomska situacija, prijetnja siromaštvom su usko povezani. Mi stalno govorimo o nadolazećoj krizi. Uh-huh. Dakle, u Hrvatskoj u ovom trenutku imate 970 tisuća ljudi čija su neto primanja mjesečno manja od 5000 kuna. To je 60% svih zaposlenih. I još imate 900 tisuća umirovljenika, 78% svih umirovljenika, čija su mjesečna primanja manja od 3500 kuna. Kakva ekonomska kriza? Ti ljudi su u permanentnoj ekonomskoj krizi. Njima kad kažete da stiže ekonomska kriza, oni su automatski osjećaju egzistencijalno ugroženi i od toga sigurno stradava njihovo mentalno zdravlje. Jer nije ista stvar čekat ekonomsku krizu u Danskoj, koja će vam možda uzeti skijanje iduće godine, malo ćete se stisnuti, ili čekat ekonomsku krizu kao umirovljenik u Hrvatskoj. Mislim da u tom smislu da bi naša vlada trebala učiniti više u ovom trenutku za svoje građane. Što to znači više? Neka nacionalna strategija za zaštitu mentalnog zdravlja ili nešto što? Sjećam se da je glumica Urša Raukar, govoreći o primjeru iz vlastite obitelji, rekla otprilike da čovjek bez problema danas može slomiti nogu, ali da dušu slomiti si ne može dozvoliti. U našem društvu. Da. Dakle, tu sad ovu stvar možemo gledati, kad pitate što više, možemo gledati sa dva spektra. Jedan je da vlada treba napraviti više da ekonomski zaštiti građane u ovom trenutku. A dakle, kako god, pa da se u krajnjoj liniji zadužimo, jer vidimo da država puno bolje hendla svoje dugove nego građani koji kad duguju onda odu pod ovrhe, a vlada kad duguje ipak još pregovara s veledrogerijama. Na dobro će to ići. Ja? A drugo, što se tiče mentalnog zdravlja, treba donijeti nacionalnu strategiju za zaštitu koja se trebala donijeti još 2016. i od tada se nije donijela. Dakle, mi ju čekamo. Ja ne znam, mislim, znam da postoji neko tijelo koje na tome radi, ne znam kako su oni to zamislili. Ja osobno mislim da je zaista, da mi imamo tri izrazito važna polja na kojima moramo raditi kad dođe do mentalnog zdravlja kao društvo. Jedno je destigmatizacija mentalnih bolesnika, mentalnih poremećaja. Drugo je izlazak psihijatrije u zajednicu. Dakle, moramo ju deinstitucionalizirati. Ne može psihijatrija i briga za mentalno zdravlje biti stvar samo nekog subspecijalista tamo u Kuli na Rebru. Dakle, to mora postati stvar zajednice. Moramo imati, ne nužno samo psihijatara. Dakle, psihijatri trebaju biti jedan kotačić u brizi za mentalno zdravlje. Dakle, moramo imati grupe samopomoći, moramo imati dostupnu psihoterapiju, moramo imati mobilne timove koji obilaze, moramo imati liječnika obiteljske medicine koji će znati prepoznati da li treba psihologu, neko ići psihijatru. Tako je. Moramo imati pozitivnu diskriminaciju kad dođe do zapošljavanja mentalnih bolesnika. U Hrvatskoj vi ako dobijete kroničnu psihičku bolest, vi ćete vrlo često zapravo završiti nekako otpisani. I mislim da je to vrlo problematično. Dakle, to je drugi spektar i treći je, moramo naravno ulagati u širenje nekakve i generalno bolničke i znanstvene infrastrukture kada dođe do psihijatrije. Gledao sam malo vašu biografiju, doktorirali ste govoreći o jednom aspektu schizofrenije, ako se ne varam. Mogu li schizofreni bolesnici biti socijalno uključeni, da tako kažem? Kako ne? Da?
Kako ne? Pa schizofreni bolesnici mogu živjeti ispunjene i kvalitetne živote, uh-huh, kao bilo tko od nas, ako dobiju odgovarajuću brigu i odgovarajuću skrb. I ako se briga o njihovom mentalnom zdravlju ne svede na bolnička liječenja i na prepuštanje obitelji da sami snose taj teret. Kada se dogodio taj napredak terapijski, da tako kažem, s obzirom da je, ako se ne varam, do prije 20 godina, 30 možda, nezamislivo bilo čuti ovakav odgovor? Pa mislim, prvo farmakoterapijski se napravio veliki skok u istraživanjima, mm-hmm, i danas imamo stvarno puno adekvatnije lijekove nego što smo imali prije 20-30 godina za liječenje, mm-hmm, schizofrenije. Plus, dakle, otkrili smo, i otkrilo se ono ne samo mi u Hrvatskoj nego i na svijetu, dakle, otkrili su se programi za ljude koji su mladi, koji tek obole, otkrilo se na koje načine možemo prevenirati pojavu kroničnih simptoma itd. Tako da, to je nekakav proces. Schizofrenija je česta bolest. To je bilo je za očekivati da će se s njome znanstvenici puno baviti, da će puno istraživati i da će u tom smislu doći do napretka. Ono što je u Hrvatskoj problematično je da mi dio tih stvari koje su poznate da koriste u boljem oporavku ljudi koji pate od schizofrenije, mi ih ne implementiramo. Jer kao to ne radimo, to je skupo, ne možemo. A zapravo, kad pogledate države koje su to uvele, recimo od Irske preko skandinavskih zemalja, one manje troše na njegu svojih kroničnih, jasne, pacijenata, zato što im se smanjuju hospitalizacije, mm-hmm, i sve ostalo. Dakle, dugoročno je to ušteda. Ovdje ste spomenuli smo da istraživanja govore da su žene više izložene stresu zbog, mm-hmm, korona krize. Kako je to u vašoj obitelji? Pa zapravo mislim da nekako oboje smo bili pogođeni s ovom situacijom. Milo je pogođen jer nije mogao raditi. On ne radi od 3. mjeseca uopće i pitanje je kada će moći, sigurno ne još 6 mjeseci. Tako da je on prošao taj nekakav svoj dio suočavanja sa time da se ne može baviti onim čime se do sada bavio. A ja sam kao liječnica prolazila tu neku, i još uvijek prolazim taj stres na poslu, taj strah, tu neizvjesnost šta će biti s nama, čime ćemo se baviti itd. Ali obiteljski dobro nekako za sada jednako pravno to dijelimo. On sada sigurno više vuče kao muškarac koji ne radi ovoga. Sigurno više vuče obiteljski posao. Je li nepristojno ako vas pitam, je li u ovom trenutku živite od vaše plaće? S obzirom da ste sami rekli da čovjek ne radi. Da, ne, nije nepristojno. U ovom trenutku moja plaća nam je izuzetno važna, evo tako ću reći. Uh-huh. Aha. To je činjenica. Mislim, ja ne znam sad na stranu Mile Kekin kao takav, ali radnici u kulturi i samostalni radnici u kulturi koji nisu na proračunu i samostalni umjetnici nisu bili obuhvaćeni svim ovim potporama i nisu dobivali sve potpore kao poduzetnici, što ja podržavam, jer za poduzetnike, da me ne bi krivo shvatili, samo želim istaknuti da je velik dio ljudi ostao izvan njih, i ne samo oni nego onda i nezaposleni za koje nitko nije pitao, a koji se u ovom trenutku nigdje ne mogu zaposliti i tako dalje. Za sam kraj postavit ćemo pitanje koje sam već prije htio postaviti, ali nekako je otišlo po strani, nema veze ni sa suprugom, ni sa obiteljem, ni ništa. Kako komentirate činjenicu da se crkva samo inicijativno odrekla 10% od prihoda u ovim vremenima COVID-a? Mislim da je to kap u moru, da crkva ima izrazito velika bogatstva i da mi crkvi dajemo svake godine izrazito puno novaca i da bi crkva u ovo društvo trebala investirati puno više. Hvala vam lijepa na gostovanju u emisiji. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se za tjedan dana u novoj emisiji Nedjeljom u 2. Do tada, doviđenja.